Tema jutra je naravno obljetnica Oluje, dakle vojno-redarstvene akcije. O tome ćemo sa našim gostom Borna Marinić, povjesničar, urednik i voditelj Facebook stranice Dogodilo se na današnji dan, Domovinski rat koji uglavnom pratite. Dobar dan, dobro nam došli. Evo, hvala vam na pozivu i što ste mi dali priliku evo, da nešto kažem ljudima o sebi, o operaciji Oluja i da... Evo, budem danas ovdje na ovaj poseban dan u hrvatskoj povijesti. Evo, obično smo navikli imati aktere, imat ćemo nešto kasnije generala Lucića, ali meni je bilo vrlo zanimljivo kada ste vi u pitanju da jedan mladi čovjek u Hrvatskoj progovara upravo o Domovinskom ratu, da ga prati sa strane povijesti, apsolutno imate iza sebe akademsku izobrazbu u tom smislu, ali ste se posebno posvetili upravo Domovinskom ratu. Moram prije svega pitati zašto. Obično mladi ljudi nisu baš previše niti zainteresirani niti upućeni, kažu to je dio prošlosti, da li prošlost treba učiti? Pa da, nama povjesničarima uvijek se podvlači ona izjava povijesti učiteljica života. Onda nas povijest demantira oko te izreke, ali mi se ne damo i nastojimo zaista naučiti nešto iz vlastite povijesti i preslikati to u današnjicu kako se ona, njezina loša strana, ne bi ponavljala. Kada je u pitanju Domovinski rat i moj angažman oko te teme koji traje već gotovo 10 godina od kad sam bio druga godina fakulteta, jednostavno shvatio sam da postoji velika rupa na tom polju, da ima jako puno prostora za daljnje istraživanje. Sviđalo mi se što na neki način svaki dan dolaze neke nove spoznaje, možda i svaki sat oko pojedinog događaja. Dok recimo kolege koji se odluče za medijevistiku, oni kad jednom u 20 godina nađu neki novi izvor, njima je to za idućih 20 godina predmet istraživanja. Meni je nešto ono što se dogodilo sada, novo, aktualno. Naravno, nezahvalno jer su svjedoci vremena još uvijek živi. Svako događaj pojedini interpretira na svoj način. Uh-huh. 10 ljudi je sudjelovalo u nekoj akciji, 10 različitih slika ćete vjerojatno, odnosno priča, čuti od njih. Tako da, jednostavno izazovno je i evo uz taj neki, osjetio sam poziv jednostavno da se bavim tom temom i nije mi žao, evo zaista puno toga lijepoga mi se dogodilo i na neki način što više učim o tom Domovinskom ratu, to više cijenim mir koji imamo danas. Mislim da danas mladi dosta slabo cijene mir koji imaju. Upravo zbog toga sam htjela i pitati, udžbenici koje proučavaju u osnovnim ali i srednjim školama, kako vam se čine? Govore li u njima dovoljno autori o Domovinskom ratu? Pa kako, o kojem udžbeniku sad? Naravno, ovisi o izdavaču koliko će prostora dati pojedinoj temi. Čini mi se da izdavačka kuća Alfa recimo je dosta toga posvetila Domovinskom ratu. Osobno ne proučavam to, znam ono što sam prošao sam iz osobnog iskustva, a to je da se Domovinski rat u osnovnoj i srednjoj školi uvijek nekako nađe na kraju, na margini školske godine, kada je učenicima bitnije iz nekih važnijih predmeta popraviti ocjenu ili ishoditi prolaznost. Tu su uvijek i ti maturalci, onda na kraju tih školskih godina jednostavno to se vrlo često izgubi ili ako se odradi, odradi se da se odradi. A svjedok sam da interes mladih je zaista velik za tu temu i evo zato sam upravo i pokrenuo tu Facebook stranicu Dogodilo se današnji dan Domovinski rat. Evo i od prije 2 godine i Domovinski rat HR na Instagramu. Pokušavam te mlade pratiti, čini mi se da ću morati sad preći i na TikTok. Na YouTubeu imam svoj kanal gdje svakodnevno neke nove stvari objavljujem. Da. Tako da jednostavno pokušavam uhvatiti taj njihov ritam, jer zapravo sve što radim je da njih educiram. A onda naravno i da podsjetim sve vas koji ste prošli to suvremenike na te dane. Da. Idemo se podsjetiti na te dane iz vaše prizme. Postoje li neki detalji koje ste posebno doznali vezano za Oluju? Evo, razgovarali ste sa jako puno svjedoka vremena. Pa jako puno svjedoka vremena, jako puno informacija. Kada je u pitanju Oluja, uvijek me iznenade svjedočanstva hrvatskih branitelja i njihovi susreti sa civilima kada su došli na to oslobođeno područje. Dakle, civilima koji su živjeli na okupiranom području, gdje su oni ono bili u panici i strahu od te propagande koju je širila
širio državni vrh te para države u stvari. Da. Krajine. Jednostavno ono, evo baš sam prije tjedan dana vodio intervju s jednim pripadnikom specijalne policije koji je rekao da na Banovini u jednom selu je zatekao čovjeka koji je u panici ga molio da ga poštedi za život i govorio kako je on educiran o svemu, kako ima antenu na krovu i kako je pratio Hrvatsku radio televiziju i da je čuo priče da su u operaciji Bljesak hrvatski vojnici u beton bacali žive ljude. Ovo mu je pokušao objasniti, ali dok ja mješalicu, no, ja nosim jedva svoj ranac, di još mješalicu, cement, da. Onda čovjek tek shvati i krene zdravorazumski razmišljati o tome svemu. Dakle, ta jedna panika koju je krajiška vlast širila među civilnim stanovništvom uvijek me iznova iznenadi kako je zahvatila ih i kako je uhvatila maha. To je ono što me uvijek na neki način frapira. A što se tiče više politike, naravno tu postoji više izbora. Oni transkripti brijunskog sastanka par dana prije Oluje gdje je Franjo Tuđman bio sa vojnim vrhom su vrlo zanimljivi, uvijek zanimljivi. I svaki put kad ih čitam i čitao sam i sad prije ove nove obljetnice, uvijek nešto novo vidim i zanimljivo mi je kako je predsjednik Tuđman cijelo vrijeme zapravo jedino čega se bojao je bilo uključivanje vojske Jugoslavije u taj sukob. Mm-hmm. Dakle, da se ne bi ponovo uvuko Beograd u tu cijelu priču. Zato je htio da se operacija izvede munjevito, da se ne stignu oni uključiti, jer dugotrajni sukob iziskivao bi onda i naravno logistički nešto što hrvatska vojska nije mogla možda izvesti. A na kraju krajeva bojao se da uključivanjem vojske Jugoslavije se Rusija ne uključi u taj sukob i da ne bi došlo realno do trećeg svjetskog rata. On je to tako vidio. To je vrlo evo, zanimljivo jedno viđenje i zato se na kraju krajeva istočna Slavonija nije napala ovih dana, nego se par mjeseci kasnije dogovorila mirna reintegracija. Dobro, što se tiče sad istočne Slavonije, znamo da je tamo bio general Stipetić koji je povučen naglo na Baniju, odnosno na Banovinu. Evo, iz te perspektive, je li to bio dobar potez? Sjećamo se onog njegovog legendarnog potpisa kada se zapravo Bulat predao i predao je svoj korpus JNA naše vojsci. Pa da, činjenica je da general Basarac koji je vodio taj napad, evo svjedoci, suvremenici kažu da njegova taktika nije bila pogođena. Međutim, on je imao najnezahvalniji možda zadatak od svih, jer je napadao najveći grad na prvoj crti koji je bio pod okupacijom. Dakle, na samoj crti razgraničenja Kupa je bila granica, iza Kupe je Petrinja. Svjedoci smo da i u Bljesku Pakrac koji je bio na samoj crti razgraničenja je zadnji oslobođen tek 4. zapravo svibnja su hrvatske snage 95. Pod kontrolu stavile taj grad. Tako da Petrinja je zaista bila tvrd orah. Da li se na pravi način ili ne ulazilo u nju, bili se oni povukli kada su shvatili da ih se okružuje ovako ili onako. Teško je predviđati. Činjenica je da je dolaskom Stipetića hrvatska vojska prodrla u Petrinju 6. u ranim jutarnjim satima 6. kolovoza ušli su u Petrinju i zatim je sve išlo više manje munjevito. 6. kolovoza je, dakle, možemo reći u tim okvirima daleko od Petrinje oslobođena i hrvatska Kostajnica i na kraju opet novi džep se stvorio kod dvora na Uni koji je zapravo posljednji oslobođeno veće mjesto u Domovinskom ratu. Tako da Banovina je bila iznimno nezahvalna, ja bih rekao od svih zbornih područja da je to zborno područje nekako bilo najnezahvalnije za oslobađanje, ali evo i to se u zadanom roku ostvarilo, a kamoli ne sve ove druge stvari. Naravno, najteže je bilo upravo na današnji dan 4. Najteže je bilo krenuti ko šta i sa svim drugim stvarima. Dobro, ajmo od toga kako je bilo krenuti. Tome je prethodilo niz akcija, da budemo potpuno jasni. Akcija Skok 1 i 2, ako se ne varam. Da, Skok 1, 2, prije toga zima, poslije toga ljeto 95. Tako je, dakle, niz vojnih, ali i diplomatskih akcija. To je isto važno napomenuti. Dakle, možemo reći da Washingtonskim sporazumom, dakle u ožujku 94. Sjedinjene Američke Države zaista odlučuju involvirati se malo više u sukob
na ovim prostorima, možemo to tako ga nazvati, pa tako i Domovinski rat. Najprije njima bio cilj riješiti Bosnu i Hercegovinu, a uzročno posljedično javio se i problem Krajine koja bi ostala nekakav otok. Znamo svi da su bili prijedlozi međunarodne zajednice koje je hrvatska strana i načelno prihvaćala da se toj tvorevini da visoka autonomija, da se ona na neki način integrira u Republiku Hrvatsku uz zaista nevjerojatan stupanj autonomije. Imali bi svoju valutu, svoju domenu, recimo Ministarstvo obrane i slično. Oni su to sve odbili. Dakle, za operaciju Oluja trebalo se poklopiti niz toga, puno malih segmenata, ali tri najvažnija, ja bih istaknuo upravo ta tvrdoglavost pobunjenih Srba koji nisu pristajali na nekakav miran oblik reintegracije u Republiku Hrvatsku, jednostavno nisu pristajali na suživot. Zatim, odlučnost i spremnost hrvatskih snaga da ostvare taj cilj u koji mnogi nisu vjerovali da im je ostvariv, mislim prvenstveno na međunarodnu zajednicu. I zatim, na kraju krajeva, ono što se dogodilo neposredno prije operacije Oluja, dakle u srpnju imamo onaj strašan zločin, ne znam kako bi ga nazvao, osim genocid u Srebrenici, i potencijalnu opasnost da se slična stvar dogodi u Bihaću. Jedina mogućnost da se otkloni ta opasnost bila je da se hrvatskim snagama da zeleno svjetlo za jednu operaciju širokih razmjera. I eto, ona je ostvarena. Često sad kad povijesno gledamo ovaj povijesni kontekst, a onda govorimo o Bihaću, kao da se zaboravlja suradnja Vojske Federacije i Hrvatske vojske, upravo kad je reč o Bihaću, zaboravlja se da je u akciji Oluja zapravo ključno bilo to da i Bihać ne postane nova Srebrenica. Da, pa armija BiH, dakle, nakon Washingtonskog sporazuma, a osobito nakon onog Splitskog sporazuma krajem srpnja, bila je usko koordinirana sa djelovanjem Hrvatske vojske. Naravno, tu ne smijemo zaboraviti ni djelovanje Hrvatskog vijeća obrane, koje je isto odradilo značajnu ulogu u svim onim operacijama koje ste vi i ranije spomenuli. Armija BiH, neosporno njezin peti korpus, značajno je doprinio tako brzom oslobađanju okupiranih područja. Oni su na kraju krajeva prešli Ličku Plešivicu, oslobodili dobar dio današnjih teritorija Republike Hrvatske, to je zanimljivo, to je onako možda i tabu tema, ali došli su do Korenice, došli su do Udbine, onda kasnije su se možda neki nevoljko povlačili, ali zna se gdje je još prema onom ustavu iz 74. Povučena republička granica između te dvije države. Dakle, zasluge armije BiH svakako su velike i ne smije ih se zanemariti. Sad, zašto ih se zanemaruje? Možda zato jer s druge strane se prenaglašavaju, pa onda kontraefekt se javlja s ove strane da ih se uopće ne spominje, ali činjeni se da je to bila jedna sinergija ne samo hrvatskih snaga u smislu vojske i policije, nego i te druge vojske u stvari. Rekli ste da je danas bio najteži dan, idemo podsjetiti po čemu? Pa trebalo je probiti linije obrane, one su, možemo to tako reći, bile dobro utvrđene, isto kao i u operaciji Bljesak par mjeseci ranije. Cilj vrhovništva državnog je bio da na neki način 5 km u dubinu hrvatske snage na svim tim pravcima uđu, a bilo je zaista mnogo pravaca, 30 taktičkih pravaca. To je na potezu, evo da slikovit budem, od Novljanskog područja gdje su tamo te snage Novljanske forsirale Savu kod Krapja, odnosno Jasenovca, pa sve do Peručkog jezera dole i Sinjskog područja. Samo zamislite koliko treba od sad Novske do Sinja autom, a cijelo to područje trebalo je probiti. Negdje je išlo teže, negdje je išlo lakše, negdje su hrvatske snage probile i 10 km tu crtu, ali recimo Karlovac, gdje je trebalo također forsirati rijeku, Turanj je oslobođen tek treći dan operacije. Teško je bilo i momcima na Velebitu, naravno, zbog iznimno teške konfiguracije terena. Međutim, i oni su se već petog spustili
u Gračac. Bilo je najteže zapravo na području Tulovih greda, koje zapravo i jesu konfiguracijski možda i najteže. Tamo su napadali uz pripadnike specijalne policije i pripadnici termita, tada dijela 9. gardijske brigade. I možda najvažniji događaj tog četvrtoga se dogodio na samom njegovom početku, kada su snage Hrvatskog ratnog zrakoplovstva uništile repetitor na Čelavcu, na neki način obezglavile komunikaciju krajiških vojnih snaga, gdje su onemogućene komunikacije između njihovih korpusa. A zanimljiva je činjenica da je svaka od gardijskih brigada, 5 ih je sudjelovalo u operaciji Oluja, dobila svoje posebno vozilo oklopljeno u kojem je bio ometač signala, kojim su ometale signal na tim nižim razinama. Dakle, uništavanje ovih repetitora na Zrinskoj gori, na Čelavcu, na Velebitu, dakle Južni Velebit, onemogućila je komunikaciju na jednoj višoj razini, a sa tim jednom, ajmo reći, improvizacijom, mada to više nije bila improvizacija 95. nego entuzijazmom ljudi koji su radili u tim obavještajnim strukturama i koji su imali dakle tehnička znanja da to izvedu, s tim oklopljenim vozilima uspjelo se onemogućiti komunikaciju na nižoj razini. Puno je tu tih zanimljivih segmenata, mogli bismo o tome satima pričati. Inače, vojno redarstveno operacija Oluja proučava se sada na brojnim svjetskim vojnim učilištima. Što kažete na to? Evo, jedna mala Hrvatska i doslovno šaka ljudi koji su zapovijedali entuzijastično sa opet malim brojem ljudi u odnosu na vojsku koja je imala potporu Jugoslavenske narodne armije, da je uspjela evo svoju zemlju osloboditi. Sad kad ste ispričali, kad obično govorimo o Oluji, onda se mi govore, mi misle vjerojatno u svojoj glavi da je to samo područje oko Knina, a zapravo to je bilo jedno ogromno područje od Karlovca do Banovine nadalje. Sad smo to pokrili. 18% ali evo, ukupnog teritorija kojeg danas Hrvatska ima. Kojeg danas imamo. Ogromno područje. U svakom slučaju proučava se akcija i iz razloga što je kada je provedena zapravo bio, rekla bih, minimalan broj žrtava koje su naravno kolateralno u svakom ratu. Da, zaista je nevjerojatno što se dogodilo u toj operaciji Luja i jasno mi je da u SAD-u, Izraelu i tako nekim vojnim silama je zaista Oluja primjer. Ali ono što oni ne mogu naučiti, a što se u Oluji dogodilo, je ta upravo visoka motiviranost hrvatskog vojnika i policajca da oslobodi svoje. Tehnikom bili smo možda i jači nego danas, što je razumljivo, bili smo u ratnoj situaciji, ali obučenost i motiviranost su ono što je hrvatsku vojsku dovelo do te konačne pobjede. Počelo se o toj obuci intenzivno razmišljati nakon operacije Maslenica, kada se shvatilo da ta sinergija više rodova, zapravo u stvari i vojske i policije same, može dati rezultata. Počelo se obučavati dočasnički kadar, što je bilo iznimno bitno i zapravo na čemu je i Oluja dobivena. Upravo taj dočasnički kadar je onda prenio ta znanja na te niže razine i to je po tome najviše poznato, onaj obučni centar u Šepurinama koji je postojao kraj Zadra. Dakle, najviše manje se upravo te stvari koje smo mi implementirali, na neki način improvizirali u vojni sustav, izučavaju u tim stranim vojnim učilištima, ali i ta sama taktika koja je bila zaista, možemo reći, blitzkrieg današnjice. Odnosno, nije više današnjica, ali tadašnjice. Da, ali smo imali ono što ste rekli, jednu sinergiju. Imali smo dečke koji su bili jedno srce koje je disalo za slobodnu Hrvatsku. Jel, iz današnje perspektive kad gledamo, evo sad kad gledamo ovaj razlaz, moram vas i to pitati pred kraj razgovora na državnom vrhu, pomalo, ne znam, mi koji se sjećamo tih dana i koji smo bili gotovo involvirani indirektno ili direktno u cijelu tu situaciju,
gledamo sa žalošću. Nije li logično da državni vrh, bez obzira kakav bio, bude jedinstven u toj situaciji, jer to je i dan hrvatskih branitelja. Na to kao da stalno zaboravljamo, govorimo o akciji, ali to je dan svih hrvatskih branitelja koji su branili ovu zemlju. Da, čini se da je to upravo jedinstvo i taj isti smjer u kojem ste svi gledali tih godina, pa i 95. Ono što upravo hrvatskim braniteljima danas najviše nedostaje kad pričam s njima, uvijek ih sentiment uhvati kada pričaju o tom zajedništvu, jedinstvu. Naravno, bila je velika opasnost i jedna opasnost. Danas ima 1000 opasnosti. Danas je opasnost u prometu se gleda na opasnost. Tada se gledalo na jednu opasnost, a to je bila taj zajednički neprijatelj. Kasnije se to jednostavno splasnulo. Ja kao čovjek jedino kao koji priča sa suvremenicima mogu nešto zaključiti iz toga, ali kada pričamo evo o ovim razmiricama na najvišoj političkoj razini u Republici Hrvatskoj danas, zaista se moram složiti i kao povjesničar kazati da aktualna politička zbivanja nikako ne bi smjela utjecati na to kako gledamo i kako vidimo određene povijesne događaje. Svejedno, iz godine u godinu, evo možda ove godine malo više, svjedoci smo toga da se takve stvari zaista politiziraju. Sada to vidimo i na primjerima Rusije i Ukrajine i slično. Dakle, ono što bi ja kao povjesničar tu volio istaknuti je da se povijesne događaje treba interpretirati isključivo kroz prizmu, dakle, dokumenata, svjedočanstava i na taj način i zaista barem u ove dane kada slavimo najveću pobjedu hrvatske vojske zadržati tu jednu barem razinu pristojne komunikacije i na neki način upravo tim hrvatskim braniteljima, njih preko 200 koji su u operaciji Oluja položili život, na taj način odati počast i zahvaliti im se. Jednostavno, ovakvim načinom upravo sa te žrtve skreće se pažnja i pozornost i na te loše i negativne stvari. Ovo su dani kada bi se trebali upravo posjetiti na ono zajedništvo o kojem smo pričali i kada bi ga trebali zajedno na neki način, barem evo državni vrh, pokazati nama, široj javnosti, hrvatskim građanima koji taj dan i slave. Ajmo vjerovati da će tako sutra biti u Kninu, da će državni vrh biti jedinstven, da će poruke koje će doći iz Knina biti zajedničke. Onda bih voljela, evo osobno, da se to prelije na sve ostale dane, jer ovo je ipak naša Hrvatska koju su ti dečki stvarali. I koju su sanjali. Oni ju nisu ovako zamišljali. To je sigurno i zato odatle i sve te frustracije njihove. Dakle, njihov cilj je bio stvoriti državu kako su zamišljali i predati u ruke političarima da upravljaju njome. Međutim, sada kada vide da nije onakva kako su je zamišljali većina njih, jednostavno frustracija se javlja i eto. Da, i to je zemlja iz koje odlaze njihovi sinovi, da, i kćeri. Nažalost. Borne, puno vam hvala. Evo, nastavite i dalje učiti mlade o Domovinskom ratu, ali i one starije koji su pomalo neke stvari zaboravili. Hvala još jednom. Hvala i vama na pozivu.